Učimo azerbajdžanski. Današnja tema je kuhinske radnje. Hazırlamak. Pripremiti. Pişirmek. Kuhati. Kesmek. Rezati. Doğramak. Sjeckati. Dilimlemek. Narezati. Soymak. Oguliti. Yumak. Oprati. Yakalamak. Isprati. Kurutmak. Osušiti. Kaynatmak. Prokuhati. Kızartmak. Pijaržiti. Sobada pişirmek. Peći. Grill etmek. Peći na roštilju. Buharda pişirmek. Kuhati na peri. Karıştırmak. Miješati. Katmak. Pomiješati. Tökmek. Uliti. Elave etmek. Dodati. Kızdırmak. Zagrijati. Soyutmak. Ohladiti. Süfreye vermek. Poslužiti. Tadına bakmak. Kušati. Edviyatlamak. Začiniti. Süzmek. Ocijediti. Örtmek. Pokriti. Kızdırmak. Buharda pişirmek. Katmak. Želiš stvarno zapamtiti ove riječi? Otvori Flascarcluna, Kami besplatno vježbaj ovaj set i druge tematske setove. Poveznica je u opisu.